A sada nastavljamo s analizom sučeljavanja sinoć na javnoj televiziji. U studiju mi se pridružio komunikacijski stručnjak Marko Rakar. Dobar dan, dobro, dobrodošli. Dobar dan. Evo, debatu je zacijenilo ova izjava o korupciji u SOJ. Pa mislim je. I sad e, postavlja se pitanje dakle, da li je to bilo namjerno napravljeno u pokušaju da se spasi e, kampanja e, Kolinde grabar kitarović ili je to bio nekakav ono očajnički gaf ili očajnička rečenica u nekakvom nespretnom trenutku koja se onda pretvorila e, u ovu cijelu lavinu e, o kojoj smo danas slušali tokom cijelog dana. Vidio sam već dosta portala je sad počelo s tim analizama njezinih gafova unatrag tri tjedna, pa svaka dva dana otprilike nekakav gaf. No sjećam se jednih analiza tamo početkom 2017. Donalda Trumpa i svih njegovih gafova koji su ga opet stavljali na naslovnice svaki dan, je punio sve stupce, govorilo se o njemu i mnogi su rekli da je to doprinjelo i tekako njegovoj pobjedi. Je li mogu ovakvi gafovi i kada se stalno priča o njoj doprinijeti nje, njezinoj pobjedi ili ipak to nije slučaj u hrvatskoj nije tako tržište baš pa mislim to ćemo tek vidjeti ovaj, u, u, u nedjelju u biti ne? dakle tada ćemo imati ono pravo mjerilo što se tu stvarno e, dogodilo ja mislim da američka situacija nije usporediva s našom domaćom iz jednostavnog razloga što u americi Dakle, i na predsjedničkim izborima imate u biti samo kandidata i protukandidata. Dakle, nominalno postoji i drugi protukandidati, ali samo dva su ona imalo izgledna. Dok kod nas je ta situacija puno, puno šarolikija ne, ne, nego u Americi. Dakle, sama činjenica da imamo 11 kandidata koji su uspjeli prikupiti potpise je bitna po sebi, a ja mislim da je sasvim izvjesno, dakle, bez obzir, bez opasnosti nekog osobito favoriziramo, da kažemo da od tih 11, tri su vrlo, vrlo izgledna. I do jučerašnje debate mogli smo e, diskutirati o tome, dakle, da bilo koji od ta tri kandidata, dakle, Kolinda Grabar-Kitarović, Zoran Milanović e, i gospodin Škoro, dakle, da bilo koji od njih može ući u drugi krug. Dakle, bilo koja kombinacija bila izvediva. Ne? I sad trebamo samo vidjeti dakle, da li je ova debata ona pomogla da pomakne biračko tijelo u jednom ili drugu stranu. E sad ono što se postavlja pitanje nakon debate sinoć vidim već po mnogim kolumnama, a to je može li uzlet Darija Jurićana ili kandidatkinje Peović na neki način naštetiti toliko puno Zoranu Milanoviću da ne uđe u drugi krug? Pa, dakle, ja ne vidim da Pejović može osobito ovaj, naštetiti e, dakle, tom ljevom biračkom e, tijelu. Dakle, o, ona meni je osobno vrlo zanimljiva jer ima taj nekakav izričaj koji je ono vrlo direktan i imam osjećaj da ona u biti vrlo dobro identificira bolne točke u, u društvu. I u biti mi je, ono, drago mi je čutno. Međutim, ta njezina rješenja koje ona nudi su onako jedan ono vrlo, vrlo e, retrogradna i zvuče vrlo, vrlo e, opasno. Ne? Ali kažem, ima ta nekakva doza interesa i, i pogađanja uživac koja ona ono, redovno radi na go, gotovo dnevnoj bazine. E, što se tiče gospodina e, Jurićana, dakle, on je, ovaj, svi smo mi znali da se on natječe, ne, i da on izvodi nekakve skečeve ovaj, i, i, i nekakve performanse svako malo, no međutim, e, mislim da je on u biti stvarno izdronio tek nakon jučerašnje e, debate i tek trebamo analizirati odnosno mislim imamo vrlo malo vremena da shvatimo šta, šta će e, ta jučerašnja debata donijeti njemu ali moja osobna procjena je da, da će ga drastično dići u odnosu na ostale e, protukandidate od, o, i, i od ovih preostalih e, osam ne, koje ne smatramo favoritima i mogu li onda ako ga digne onda budući da se nekako aludira cijelo vrijeme da je to otprilike isto biračko tijelo kao i Zorana Milanovića, može li to oduzeti drugi pa, pa da, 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 da. da definitivno bi se složio. Dakle ja smatram da, da birači iz eh, nazovimo to bazena gospodina Jurišćana su u svakom slučaju i eh, glasači na koje pretendira Zoran Milanović, dakle tu nema nekog velikog eh, spora komunikacijski sinoć nastup Mislava Kolakušića on je često govorio o tom sučeljavanju mnogi su prognozirali upravo da će on dominirati sa tim svojim nastupom sa rečenicama i načinom izgovora no pa ja mislim da mi smo do sada gospodina Kolikušića gledali samo u nekakvim urbi et orbi ovaj, okolinama gdje je on samo došao izgovorio što je imao za reč okrenuo se i otišao. Ne, dakle debata nije, nije takvo okruženje i on se očigledno puno puno lošije e, snalazi ne samo u, u činjenici da mora debatirati sa još nekim drugim ljudima u studiju, nego i u formatu neko je njemu ono limitirajući. Dakle, manje više, gotovo svi kandidati su imali problema da se svedu sa svojim izjavama u uz, zadane termine. I dakle, možemo reći da je gospodin Kolakušić u tome e, bio ono, relativno e, loš i ni na koji način ne, ne vidim da je on bio upečatljiv, ni, niti, osjećam da je tu bila nekakva pozitivna energija, ko, ko što su smo je viđali primjerice u europarlamentarnim izborima, gdje je ono puno više sebe i, i, i svoje energije unio u, u tu kampanju. Ovdje je više bilo kao idemo to odraditi pa šta bude, bude. S, shodno tome je nastup Miroslava Škore, pa ja mislim da da, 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 se ono dosta solidno zaključilo, dakle da je gospođa Peović ga ono, ono doslovce nokautirala ono, na samom početku debate. Ošamutila. Ono šamutila i on se nakon toga više jednostavno nije uspio uh, snaći. dakle, ono što mene fascinira dakle, u njegovom slučaju da je on imao cijeli niz raz, vrlo razrađenih poruka koje su vrlo, vrlo dobro gađale i pogađale HDZ biračko tijelo. E, no, međutim, jučer navečer nije iskoristio ni jednu od tih e, mogućnosti i, i postavlja se pitanje zašto se to dogodilo. Dakle, da li ga je e, ovaj, e, gospođa Pejović doista toliko izbacila iz takta da, da je jednostavno shvatio da, da je ono dramatično ono fulao s tom nesretnom izjavom o e, Merčepu ili je i, ili se dogodilo nešto drugo, nešto ga, ili može biti da je da su primjerice mu ljudi u njegovom stožaru dali krivu uputu ili pokušali ga više iz te desnice ono gurnut prema centru u pokušaju da da ono za, pokuša zahvati još, još veći bio birača pa se to sve skupa obilo o glavu. Dakle ima cijeli niz nekakvih mogućnosti šta se tu to točno desilo. Ono što je meni nevjerojatno je dakle, da je jedna osoba koja je toliko medijski iskusna, dakle, koja je navikla i ima i za sobom vjerojatno medijskog prostora više nego svi ostali kandidati, možda čak i zajedno, da se toliko loše uspjela snaći ovaj, u, u toj debati. Dakle, to mi je jednostavno nevjerojatno. Dakle, re, rekao bih da se ne, nešto se sasvim sigurno dogodilo u pozadini i on, mislim bilo bi dobro saznati što je to točno bilo. Nekako se činilo kao da je zajednički nastup, e, nazivnik upravo vezano za Škoru, za Kolakušića pa i za kandidata HSLS-a Dejana Kovača to da su njih toliko iživcirala pitanja uf, kud sad za dom spremni pobačaj, kud sad gay pride, da jednostavno onda nisu htjeli iz revolta odgovarati i to nekako nikako u tom kompletu 11 ljudi nije baš izgledalo dobro. Pa, mislim, moguće, ne, ali... Mislim, to su pitanja a, a, općenito koja budu na debatama pa, zadnjih pa, 15. godina. Pa naravno, ne, kako bih rekao, dakle, te ideološke odrednice su sastavni dio nečije politike. Dakle, po tome se razlikuju jedni od drugih i jednostavno bilo je nerealno doći na jedno takvo sučeljavanje, a ne očekivati e, takva pitanja. A kamo li biti uvrijeđen zato što se takva pitanja postavljaju? Jer se ne... Kako bih rekao, dakle, prošli smo mi vremena Ka, ono, nemate e, pitanja za moje odgovore. Dakle, ta vremena više ne postoje. Dakle, novinari imaju pravo postavljati svoja pitanja onako kako oni žele, kako oni misle da je e, relevantno. Dakle, urednici, novinari na HTV-u su odlučili to što su odlučili. E, ja smatram da su pitanja generalno bila ono manje više e, korektna i nisu favorizirala previše jednu ili drugu stranu. Ne, tako da jednostavno kandidati su se trebali snaći u tim pravilima igre i igrati po njima jer su na tu igru i pristali. E, govorit ćemo sada o nastavku kampanje i općenito o porukama koje smo do sad čuli, no prije toga idemo poslušati izjavu Kolinde Grabar-Kitarović koja je također pobudila mnogo zanimanja javnosti. Napravit ću još više, vjerujte mi, otvorit ću nova radna mjesta, tvrde neki da se to ne može, ja vam tvrdim da se to može. Jer već imam dogovore s nekim državama. Napravit ću još više, vjerujte mi, otvorit ću nova radna mjesta. Tvrde neki da se to ne može, ja vam tvrdim da se to može. Jer već imam dogovore s nekim državama. da nam Hrvati da nam Hrvati odu na obuku negdje drugdje i da se vrate u Hrvatskoj. Vaš komentar? Pa ne, ja sam malo šokiran s tom cijelom izjavom. Dakle, cijeli taj sklop, kako prvo predsjednica izgleda ono totalno nesuvislo, ne, da ne kažem da je moja prva asocijacija da je možda pod utjecajem nekakvog alkohola ili nečega. Dakle, ono na, samo na toj razini, a drugo, dakle, sama, sama ta ovaj, fraza i općenito ta poruka koju je koju pokušala poslati jednostavno ona totalno suluda i nerealna. Ne? Dakle, ona jednostavno ne, u realnom svijetu ne funkcionira niti je ona izvediva na, na bilo koji mogući način. Dakle, to je jedna od većih gluposti koje smo čuli u dugo, dugo vremena. Kasnije ono objašnjenje koje smo mogli čuti od nje, njezinog stožera, pa, je glupoka, Jednako glupo kao i, i sama činjenica. Dakle, u, dakle, u tom, IT biznisu, u IT security biznisu, e, dakle, da bi vi došli do pozicije da ostvarujete plaću od tisuća eura mjesečno, dakle, pretpostavljamo da je ona mislila na mjesečno, Ovaj, za to trebate imati jako, jako puno ovaj, iskustva, dakle godine i desetke godina. E, s druge strane, apsolutno je nejasno zašto bi e, izraelska država koja je inače svjetski, svjetski lider u ono, IT security i security općenito, ono obučavalo baš hrvat, Hrvate, ne, dakle, ne Hrvatske građane, ne, Hrvate. I zašto bi onda, ako bi ih već obučila, zašto bi ona e, dopuštala da oni rade odavde, a ne da budu tamo ovaj, u nekom kontroliranom prostoru u ovaj, Izraelu. To, to je jednostavno toliko glupa e, rečenica na toliko međusobno različitih razina da je apsolutno nevjerojatno e, da se krenulo u to. Ne? Osim toga, da li postoji neko ko misli da možete otići na tečaj od, ne znam, 15 dana, 40 dana ili 120 dana i postati IT security stručnjak. Dakle, to jednostavno ne funkcionira tako. Dakle, ljudi se doslov se školuju godinama, vrlo mukotrpno. Dakle, to je jedan od najtežih segmenta IT industrije i i ono dakle te kadrove se ne, ne, ne stvara preko noći. Samo da se još kratko zadržimo na ovoj temi unutar tog IT svijeta. Koliko postoji zanimanja pa recimo u postotku koja se rade od doma, koja se mogu raditi od doma, recimo da je centrala u Londonu, u New Yorku ili. Na... Pa jako puno IT zanimanja je moguće raditi e, od kuće, budući da je manje više sad sve umreženo, sve u nekakvom oblaku ili dakle većina toga ili se nekom privatnom oblaku, ako ga kompanija ima privatni oblak, uvijek mu se može pristupiti i iz neke udaljene točke. Dakle, sve je to moguće, tako da taj dio nije problem. I jako puno naših građana, ono, IT stručnjaka i radi upravo na taj način. Dakle, oni možda žive u Hrvatskoj, u Zagrebu, u Slavonskom brodu, u Osijeku, ali ove rade za kompanije koje su smještene dakle, bilo gdje e, u svijetu. Dakle, je, jedan od meni osobno najdražih primjera je, što malo ljudi zna, da ono, primjerice McDonald's, kompletna IT infrastruktura McDonald'sa širom svijeta se kontrolira i upravlja upravo iz Zagreba, ne, što je apsolutno e, fascinantna činjenica i, i ono, veliki uspjeh domaće IT industrije. Jel oni je onda imaju plaće 8000 eura? Iskreno sumnjam da oni imaju plaće 8000 eura, sasvim sigurno su dobro i i vrlo, vrlo konkurentno plaćeni, ali to ne znači dakle, da možete o, se nabacivati novcem kao lopatama. Dakle, svaki posao ima svoju e, vrijednost i ljudi su adekvatno tome plaćeni. Nastavno na ovu izjavu, njezin nastup jučer u debati, u odgovorima o NATO, o migrantima i to vidjelo se da ipak drugačije pa recimo općenito način komunikacije, nego ovaj ovako sa rukama mahanje i tako. Pa, velim, ono, jako je nezgodno govoriti i svoditi debatu na taj način, ali predsjednica či, se činila ono puno trzvenija jučer nego što ona to inače radi na svojim skupovima. Ne? Tako da, ja bih rekao, u najboljem slučaju dojam njezinog nastupa jučer je nekakav neutralan, za razliku od ono uvjerljivo negativnih u, u, u prethodnim danima. Nastup Zorana Milanovića, pa ja mislim da je on ono, suvereno vladao temom, dakle sa svim svojim onom, manama karakterom kako on to obično radi, ali ja bih rekao da je on najvjerojatniji ono, relativni pobjednik debate, jer je od svih kandidata najvjerojatniji bio i, i najuvjerljiviji, najkonkretniji. Pitanje je samo dakle, da li je to dovoljno dobro. Da se ostvari rezultat dakle sada u nedjelju 22. odnosno 5. siječnja e, govorili smo tu u studiju često o nastupima zorana milanovića pogotovo o tim izjavama pred novinarima i često se spominjalo to da on uvijek ima tu treću rečenicu koja mu je viška. Naravno, ne uvijek baš treću, ali obično završi sa tim nečim što konačnici završi na naslovnici, što možda i nije toliko primjereno samoj situaciji ili samom odgovoru na pitanje. Je li ovaj format gdje je imao samo minutu mu možda pomogao da nema tu dodatnu rečenicu koja pokvari sve ono prvotno rečeno? Pa, čini mi se da, velim, da je on bio dosta pripremljen. E, i da je ono pokušao kontrolirati e, tu, tu svoju stranu vrlo, vrlo dobro, dakle da je uspio u, u tome. A velim, inače što se tiče dakle, tog njegovog izričaja, ne on je inače osobujna in osoba i ja, ja, smatram dakle, da ljudi koji njega prate i, i pažljivo čitaju što on točno kaže, razumiju što je on htio reći. Ne. Nažalost, ono, njegov izričaj je takav da onda ta treća rečenica, ona, ona posljednja koju kaže, najčešće može biti totalno istrgnuta izvan kod teksta i onda ona dobije sasvim neko svoje novo značenje koje je najčešće, ono, direktno u suprotnosti sa poantom koji je on pokušao u tom času izreći. Tako da, to je jedna onog govornička osobina koja ga prati već godinama s kojom se on očigledno bori, svjestan je, ali nije ju uspio staviti pod kontrolu do kraja. Ne mora si pomoći? Ne, a ne može si pomoći. Dakle, takav mu je karakter. E, ono što bi vas za kraj također eh, htio pitati kada bi usporedili kandidate s izbora 2015. 2010. dakle unatrag desetljeće i ove izbore, je li ovo najbolja ponuda koju smo ikad imali za zaokružiti otprilike ista ili najgore? Pa, to je vrlo teško za reći. Dakle, mi smo imali jednu ono solidnu plejadu likova u, u posljednjih deseta godina koji su nam se nudili po razno raznim osnovama i e, ono, sa moje današnje pozicije, promatrajući ovih 11, teško je reći da je to najkvalitetnije što Hrvatska e, može ponuditi. Dakle, ono, jednostavno odbijam vjerovati da je to naj, najbolje od najboljega. E, no, međutim, e, i u prethodnim izborima smo imali e, Dakle, razne redikule, razno razne, ono, razne e, performanse, razno razne ono, ljude koji pretendiraju na poziciju za koje je sasvim jasno da je ne mogu e, ni na koji način ovaj, o, ostvariti u konačnici. net da, ali, to je vrlo, vrlo teško za reći. Ne? dakle, svako vrijeme ima svoje ljude i, i nešto što je funkcioniralo 2010. ni nužno usporedivo sa ovim što imamo danas. Hvala vam puno na ovoj analizi i na gostovanju u Newsroomu. Hvala vama.